Vlada Srednjobosanskog kantona na jučerašnjoj sjednici u Travniku usvojila je nacrt zakona o strukovnom obrazovanju i obuci. Ministar obrazovanja, znanosti, mladih, kulture i sporta Srednjobosanskog kantona Bojan Tomić istaknuo je da se strukovno obrazovanje izdvaja iz općeg zakona o srednjem obrazovanju, uvodi više prakse i koncept učenja uz rad, kao i savjetodavna vijeća. Jedan važan zakon, jedno zakonsko rješenje za koje vjerujemo da će biti dobro, koji će malo promijeniti neku paradigmu, a i neke stvari učiniti bolje. Znači, mi idemo ovim zakonskim prijedlogom prema takozvanom dualnom obrazovanju, gdje uključujemo puno više i naše gospodarstvenike, puno više dijelimo odgovornost svih sudionika u obrazovanju. I u tom dijelu, evo ja vjerujem da će nakon saborske procedure usvajanja ovog zakona otvoriti se jedna široka javna rasprava, jer ovo malo mijenja paradigmu. Mi sad izdvajamo strukovno obrazovanje iz općenito zakona o srednjem obrazovanju i neke stvari mijenjamo. Uvodimo neke nove prakse, uvodimo puno više prakse kad je pitanje, jedan pojam koji se zove učenje uz rad. Uvodimo savjetodavna vijeća koja će puno imati ovlasti pa i odgovornosti kad je u pitanju i izbor strukovnih zanimanja koja će se pohađati, a i neke druge stvari. Promjena koja će sigurno biti značajna, mi vjerujemo da će biti dobra i ovim putem pozivam sve zainteresirane, a svi smo mi pomalo zainteresirani, od gospodarstvenika, od škola, od stručne javnosti, da se uključi i kroz ovu javnu raspravu, jer ideja je da nju široko provedemo, nakon tog da zakon donesemo, sve potrebne zakonske akte tamo negdje do jeseni, a da u jeseni već imamo učenike prvih razreda koji idu po ovom novom modelu na nastavu.